će čovek ostaviti oca i majku i prionuće u ženu svoju i bit će dvoje jedno telo. Pomaže ovo što steš? Pokušavam, ali... Ovo odavde? Da ne krene da ovo. Da, ovdje gore, okej. Okej, samo... Aha. Nemo. To, dobro, debelo da leži. Nema tu šta. Da, treba još nešto. Nema. Kad hoćeš to da stavimo vam i onda ovo. Kada se žena veže. Da, ali recimo ono šušurilo gore. Znaš kako, pusti se slobodno, taj ostavi, malo si ozbiljno. Dobro, ja sam uvijek. Ova mlada nema cenu! To je najveći problem! sami sebe i jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Jer tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vijeke, u vijekove vijekova. Upućujući nas svatko dobro djelo, jer si milostiv
čovjekoljubiv Bog, tebi slavu uznosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Božja, milica slugi Božje Marku, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Sada i uvijek i u vjekove vjekova. Ti si stvorio je seva po tijelu izmeo prisno djevu i iz nje si se ovapotio i rodio na spasenje rodanca svoga. Ti si poniskazala me svome daru i na moj dobroti došao u kavu prvencu i tamošnji grad blagoslovio da bi ti javio kako je volja tvoja zakoniti grad. Građane djece u njemu, ti sam presretni vladaru, primi molbe nas u mogu tvoji, blagoslovi brat ovaj i podaj nam slugama tvojim, Marku i Milici, život miran, dugovječnost, cjelomudrije, međusobnu ljubav u svezi mira, potomstvo dugovječno, u djeci blagodati neuvjedljivi vjera slave, dostojno vidje djecu djece svoje. Vjenčava se Soga Božji Marko, Puškinjom Božjom Milicom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Gospode Bože naš, slavu i čašu vjenčani.
traži molitva. Dao vam dug život, dobar hod, da se što više umnožite i obožite, da imate što više djece i muškoga i ženskoga pola, da Gospod Bog da, da dočekate, da i vi svoju djecu ovako pred oltar izvedete, da doživite djecu djeci. Bog vas neka vam je na zdravlje.